poštovanje, ona se razvija. Možemo reći da raste poput primjerice kuće. Na blagoslov su stigli i parovi iz Hrvatske. Išao sam sa svojom zaručnicom, osjećaj je predivan, bili smo jako blizu Svetom Ocu. S oduševljenjem prepričavaju trenutke susreta. Bili smo svi sa završnicima, nas 50, pa svima je bilo posebno i to se vidjelo i nas blagoslovio nas je sve i dobili smo jastočiće za prstenje. Okupljeni su papu pozdravljali pjesmom i usklicima, a u Vatikan su stizali iz svih krajeva svijeta. Uzbuđeni smo i sretni što smo vidjeli papu, koji je za nas Argentince naš papa. Rekao nam je lijepe savjete, nama kao parovima, o ljubavi, kako ići naprijed. Ovo je za nas vrlo važna prigoda. Drago nam je što smo danas ovdje i što smo vidjeli Svetog Oca. Idući korak nam je vjenčanje. Papa je budućim mladencima naglasio važnost tog sakramenta. Neki su više zabrinuti za vanjske znakove vjenčanja, gozbu, fotografije, odjeću i cvijeće. Oni su važni, ali samo ako mogu ukazati na onaj pravi razlog radosti. To je Božji blagoslov vaše ljubavi. Cijeli trg Svetog Petra bio je u znaku buduće bračne ljubavi na prvom susretu zaručnika s papom. Nakon što je Zagreb